Hvala svima što ste došli na konferenciju za medije Radničke fronte na kojoj ćemo predstaviti liste izborne i predstavit ćemo program. Sa mnom će govoriti i Denis Geto, nositelj prve izborne jedinice, sindikalist Tehnosa iz HEP-a koji je godinama upozoravao na štetnost Frane Barbarića i situaciju koja se desila u HEP-u, a ta je da smo došli do mogućnosti da se uopće desi afera plin za cent. S nama su tu i govorit će Hrvoje Štefan, ekonomist i autor ekonomskog programa Radničke fronte i Sandra, i nositelj šeste izborne jedinice, i Sandra Crnković, nositeljica druge izborne jedinice, sindikalistica iz SKHH, znači podružnice holdinga, nagrađivana sindikalistica i dugogodišnja članica Radničke fronte. Ali prije nego što njima dam riječ da predstave naš program, također bi spomenula malo i ljude iza nas, to su ljudi na našim listama. S nama su stvarno, možemo sažeto reći, poštena radnička klasa i pošteni intelektualci. Ajmo to tako sažeti. Svima im zahvaljujem što su odlučili biti dio lista Radničke fronte. Radništvo i poštena inteligencija se okupilo da pokušamo kao Radnička fronta samostalno pokazati da u Hrvatskoj postoji mogućnost prave lijeve stranke, stranke koja se bori za radnike, koja je u ove zadnje 4 godine pokazala na koji način se treba boriti za radnička prava u Saboru i koja je, evo mogu reći, po prvi puta i pročitala radničko pismo u Saboru, što se do sada nije dešavalo. Povećavanjem broja članova Radničke fronte i onih koji su na našoj listi povećat ćemo i borbu za radništvo u Saboru. Rekla bih da su s nama na listi radnici, dostavljači Volta, Bolta, Glova. Ljudi koji su s nama vodili nekoliko prosvjeda za jako loše radne uvjete koji se iz dana u dan zapravo bivaju sve lošijima. Prvo tako da je hrvatska vlada omogućila digitalnim platformama vrlo rigidan zakon o radu koji je digitalne platforme u potpunosti amnestirao bilo kakve odgovornosti. Mi smo s radnicima uspješno se borili, dakle, protiv tog zakona o radu koji je uveo mogućnost da se digitalne platforme amnestiraju od odgovornosti. Uspjeli smo, znači, u blokiranju njihove odluke, a Volt je već donio tu odluku, da se samo mogu radnici zapošljavati preko agregatora, preko posrednika. Znači, s nama su radnici Volta, Bolta, Glova. S nama su članovi inicijative Walter iz Pule, koji su mjesecima se borili za javno dobro i čuvali lungomare u Puli od krupnog kapitala koji je tamo odlučio, kao što znate, izgraditi hotel, tajkun Dejan Šolak, a onda i vjerojatno sad sa novim zakonom o pomorskom dobru dobiti i koncesiju na plažu, gdje svi znamo kako to završava. Ako imate 70% koncesije na plažu, a 30% samo za građanstvo, na koji način ćemo mi kao građani moći pristupati toj plaži? Odlučili su se kao aktivisti dugogodišnji stati na naše liste. S nama su ovdje i liječnici. Imamo dugogodišnjeg ravnatelja pulske bolnice Lemsa Jerima, koji je uistinu, da tako kažem, ravnatelj bolnice koji je omiljen u Puli. Imamo nositelja 7. izborne jedinice Antona Glasnovića, koji je specijalist neurologije i psihoanalitičar, koji je dugogodišnji član Radničke fronte. S nama su i profesori. Branka Galić, profesorica sociologije koja je ostala zabilježena i poznata po toj borbi protiv štetnog ugovora Filozofskog fakulteta sa Katoličko-bogoslovnim fakultetom, koji je srećom ipak stavljen na stranu, odnosno nije realiziran, i nositeljica kolegija o rodu. S nama su i Izvor Rukavina, sociolog također sa Filozofskog fakulteta u Rijeci. Imamo među našim redovima sindikaliste koji su uistinu višegodišnjom borbom za radnička prava pokazali što znači borbeni sindikalac. I moram samo reći da je u ovih 4 godine jedna od važnih stvari koje smo uspjeli ispriječiti jedan članak zakona o radu koji bi omogućio da upravo mali borbeni sindikati budu izbrisani s lica zemlje. Među nama je i Siniša Miličić, čelnik jednog važnog sindikata RIS, znači koji se s nama borio inicijativu za radnički ZOR.
S nama su i sindikalci iz Zagrebačkog holdinga, odnosno iz ZET-a, Neven Brnjas Zviždač, koji je još u vrijeme Bandića upozoravao na nevjerovatno loše uvjete rada u ZET-u, ali nažalost na te uvjete rada i slabe plaće i danas mora upozoravati jer Zagrebačka gradska vlast nije dokazala tu svoju lijevu komponentu i nije stala uz radnike, nego je nastavila štetnim politikama teških i loših radnih uvjeta u ZET-u i niskih plaća. Preskočit ću možda neke, ja se ispričavam ako ih sve ne navedem, ali stvarno je puno sindikalaca na našoj listi koje bi trebalo spomenuti, koji su se odlučili za ono što nas godinama uvjeravaju da nije moguće i da nije dobro, a to je da sindikalna scena bude zajedno sa političkim strankama. Takvo mišljenje je zapravo posljedica toga da je većina u Hrvatskoj pristala na takvo viđenje politike koje je politika koja nije na strani radništva i radne većine, nego samo za elite. Ali mi ćemo to i svojim budućim radom opovrgavati i pokazivati na koji način se i u Saboru i općenito politički treba boriti za radništvo i za bolja radnička prava. Osim sindikalaca, osim aktivista, osim liječnika, intelektualaca, imamo i pisce, književnike koji su